U nekom trenutku svi moramo pričati pred drugima, a ljudi, pošto su socijalne životinje, jako brinu o svojoj reputaciji i ugledu, a javni nastup je nešto što ih može ugroziti. Prije nastupa pesimistično predviđamo da ljudi imaju zle namjere, da su negativni, da će nam se izrugivati. Publika je prijetnja. Prijetnja će stvoriti strah koja pokreće samo zaštitni mehanizam koji je viđen u raznih životinja, a to je reakcija borbe ili bijega. Kada naša osjetila percipiraju publiku kao prijetnju, ona će poslati informaciju o amigdalu, dio mozga koji je zadužen za evaluaciju opasnosti i procesuiranje straha. Ona će nadalje poslati stresni signal hipotalamusu koji možete shvatiti kao zapovjedni centar tijela, a on će djelovati preko simpatičkog živčanog sustava koji je kao gas pedala organizma i preko leđne moždine djelovati na srž nadbubrežne žlijezde koja će onda otpuštati adrenalin i noradrenalin. Isto tako, hipotalamus može djelovati hormonom CRH na hipofizu koja će korijen nadbubrežne žlijezde sada narediti lučenje jednog drugog stres hormona, a to je kortizol. Ti stresni hormoni će uzrokovati da naše srce kuca brže, da nam se povisuje krvni tlak, što će ubrzati cirkulaciju. Ona će omogućiti da glukoza, masne kiseline i kisik dođe do svih vitalnih organa, srca, kao i mišića koji će nam omogućiti duže i brže trčanje. Također, mali dišni putevi u plućima će se široko otvoriti, a sav dodatni kisik otići će u mozgu što će nam povećati fokus i pažnju. Isto tako, razvija se tunelni vid, pa loše vidimo izbliza, a dobro daleko, i probava se također gasi, a sva krv iz probava ide u ekstremitete, što je uzrok i leptirići motorvuku. Na razvitak straha od javnog nastupa može djelovati primjerice genetika, pa je tako John Lennon povraćao prije svog javnog nastupa. Tu su djetinjstvo i okoliš odrastanja, kondicionirano učenje, reputacija, perfekcionizam i ego. Ako je strah od javnog nastupa nekontroliran, on može prijeći u oblike neuroticizma, a sam Charles Darwin je možda prije opisao strah od javnog nastupa kada je rekao da su njegovi volja i razum nemoćni protiv iluzije opasnosti koju nikad nije iskusio. Strah od javnog nastupa nije samo strah od primjerice javnog govora. To može biti izazvano testom u školi, pokušajem parkiranja pred društvom ili sportskim nastupom. Ljudi kojima matematika izaziva anksioznost pokazuju znakove straha i na samu pomisao da danas imaju test iz matematike i aktiviraju inzularni korteks, dio mozga koji je između ostalog uključen u doživljaj boli. Tijekom svoje evolucije ljudi nisu bili niti najveće, niti najbrže, niti najjače bića. Preživjeli su zbog toga što su živjeli u grupi. Grupa je predstavljala zaštitu, ali i učinkovit mehanizam dovoljavanja opasnosti u svijetu prepunom rizika kao što su veliki predatori i glad. Samo oni koji su učinkovito surađivali su preživjeli i prenijeli svoje karakteristike budućim generacijama, a možda je to razlog zašto smo danas socijalna bića. Dakle, ono što je zajedničko svim socijalnim životinjama je upravo velik strah od izbacivanja iz grupe. Životinje se tada neće moći zaštititi, skupiti dovoljno hrane i u kratkom periodu će umrijeti, jer socijalna smrt u životinjskom svijetu znači i fizičku smrt. Kada mi primjerice stojimo pred publikom, ne bojimo se toliko sramoćenja i osude nego odbacivanja, jer ne tako davno, kao što smo mogli vidjeti, izgon iz grupe značio i smrtnu kaznu i za ljudski rod. Studija koja je objavljena u časopisu Scientific Reports je pokušala dati odgovor na pitanje što se događa u mozgu za vrijeme javnog nastupa. Oni su identificirali dvije regije u mozgu, jedna koja registrira tuđe izražaje lica i pokrete i druga koja je uključena u fine senzori motoričke vještine i zaključeno je da su oni povezani u mrežu na temelju koje zaključujemo što druga osoba misli na temelju njezinih izražaja lica. Ako vidimo da nam recimo promatrač želi zlo, da nam želi loše, ta koordinacija između te dvije regije će se narušiti i učinit će to da ćemo jednostavno pasti pod pritiskom javnog nastupa i da će nam nastup propasti, a zbog čega se to događa? Upravo zbog toga što su glasnice samo jedan mišić i pod kontrolom su one regije koja upravlja finim senzornim motornim vještinama koju sam već opisao. Znanstvenici su proveli eksperiment sa 400 studenata i vidjeli su da oni koji imaju problem sa strahom od javnog nastupa imaju također i problema sa pamćenjem svega onoga što su pročitali ili čuli prije svog izlaganja, to jest iščekivajući svoj javni nastup. Ako imate strah od izlaganja, nastojte izlagati prvi i onda smirno slušajte druga predavanja. Više ćete zapamtiti. Sad postavlja se pitanje kako si pomoći. Jedan od načina je vježbanje pod umjerenim količinama stresa, a to će prevenirati da zablokiramo kada veliki stres dođe, odnosno kada dođe sam trenutak javnog nastupa. Prema brojnim psiholozima postoji razlika između potiskivanja živaca naših i
samo mijenjanja pogleda na situaciju, dakle potiskivanje živaca ono kad si govorimo da nismo nervozni, a u stvari smo puno nervozniji nego što smo bili. O samoj važnosti vježbi treninga govori jedna studija među igračima biljara koja je pokazala da oni koji su više vježbali i bili sigurniji u sebe su bacili više kugli i to su bili uspješniji što je bilo više publike prisutno. Za razliku od onih koji nisu bili sigurni u sebe i koji su manje trenirali. Jedno istraživanje je baš što se tiče glazbe pokazalo da javni nastup treba vježbati u okruženju gdje se osjećamo sigurno i gdje očekujemo pozitivne doživljaje, jer ćemo tako uspostaviti određene veze među neuronima i sjećanja koje ćemo u trenutku nastupa moći dohvatiti i jasno razgraničiti od iskustva straha ili prethodnih trauma. Emocije, dakle povezane s glazbom, se pohranjuju amigdalom baš kao i iskustva straha, pa je na tom i temeljeno ovo istraživanje. Dakle, možemo zaključiti da glazba ima velik reparativni potencijal i omogućuje nam da zaboravimo prethodne traume. Jednostavna vježba koju svako može izvesti prije svog izlaganja je duboko udahnuti. Zašto se to naziva hakiranje sustava? Pa radi se o tome da zavaramo hipotalamus koji će sada postati parasimpatički, odnosno opuštajući odgovor našem organizmu, a ne simpatički, odnosno stresni odgovor borbe ili bijega. To ćemo napraviti tako da raširimo ruke duboko i polako udahnemo i ono što je bitno da još duže izdahnemo. Dopamin je naša sretna molekula, no više nekad nije uvijek bolje. Primjerice u jednom istraživanju je pokazano da se aktivnost u regiji sa dopaminskim neuronima povećava kad miševi nisu bili svjesni rizika od kazne, što vodi onda u nesmotrenost i impulzivnost. A kada je životinja bila svjesna posljedica svoga djelovanja, aktivnost u toj regiji opada, što je možda i dobro, jer primjerice onda možemo biti svjesni realnih ishoda našeg javnog nastupa. Još jedan neurotransmiter bio u fokusu znanstvenika, to je serotonin, te su znanstvenici proučavali miševe i vidjeli su da u situacijama sa visokom prijetnjom stimulacija neurona serotonina izaziva pokušaj bijega, a u okruženjima sa niskom prijetnjom stimulacija tih neurona će sada uzrokovati pauziranje. Primjerice, ako miš sjedi usred polja, a sokol ga špionira za hranu, miš će to vidjeti te će pobjeći. Dakle, tu je odgovor koji je prikladan situaciji. Ali ako sokol samo leti iza njega i nije ga vidio, ali miš je vidio sokola, prikladno da se miš smrzne. Dakle, stimulacija neurona serotonina vjerojatno potiče ponašanje koje je prikladno situaciji u kojoj se nalazimo. Pa možete razmisliti o jednoj banani prije svog javnog nastupa za dozu serotonina. Jedno zanimljivo istraživanje je pokazalo da je energetski metabolizam mozga upravo povezan sa socijalnim statusom. Ono što je u stvari činjenica je to da ljudi i životinje uspostavljaju socijalni poredak kompeticijom, a oni visoko anksiozni pojedinci su predisponirani u stvari da slabije socijalno kompetiraju i zarobljeni su u krugu visoke anksioznosti i niskog socijalnog statusa. Pa je tu pokazano da mitohondriji nucleus accumbens kod anksioznih štakora primjerice pokazuju smanjeni energetski metabolizam, a davanjem vitamina B3 može se prevenirati taj subordinirani status i dovesti do boljeg socijalnog snalaženja i reagiranja u društvenim situacijama, u društvenim događajima. Tako da razmislite i o hrani bogatoj vitaminom B3 kako biste ublažili simptome straha javnog nastupa. Ono što je dosta zanimljivo, a što mnogi ljudi ne znaju, je da naš organizam proizvodi kanabinoide, takozvane endokanabinoide, i da ima vlastiti endokanabinoidni sustav. Istraživači su sada testirali lijek koji djeluje upravo na taj sustav da reguliraju osjećaj straha u pojedinca. Eksperimentalni lijek je podigao razinu anandamida, ključnog endokanabinoida u regijama mozga koja kontrolira strah i anksioznost, a pomogao ispitanicima da zaborave naučene iskustva straha, primjerice nakon propalog javnog nastupa. Na kraju, smatram da nam životinje mogu dati najbolje savjete. Tako da recimo riba strijelac, ona u prisutnosti društva duže cilje nego inače, mijenja više pozicije, uzima si više vremena za hitac, ali je zato hitac daleko precizniji i riba uspješnija u svom lovu. Dakle, na kraju možemo reći, puno trenirajmo, duboko udahnimo i ne žurimo previše. I da, potrebno uvijek imati jednu bananu u džepu za dozu šećera i serotonina.